Živite u zgradi? Onda je ovo zaista važno. Proći ćemo kroz sve ključne promjene koje donosi novi zakon o upravljanju i održavanju zgrada i, što je najvažnije, što to točno znači za svakodnevni život. Prije nego krenemo, samo kratka napomena. Ovaj materijal je naravno edukativne i savjetodavne svrhe. A sad idemo vidjeti što to novi zakon koji stupa na snagu 1. siječnja 2025. donosi za sve suvlasnike u stambenim zgradama. Jer, budimo realni, desetljećima je život u zgradama bio, kompliciran. Stara pravila, nejasnoće, vječni sporovi oko toga tko što plaća i tko što smije. Cilj ovog novog zakona je upravo to promijeniti i uvesti red. Idemo odmah na prvu i slobodno možemo reći najveću promjenu koju zakon uvodi, a tiče se samog pravnog statusa svake zgrade. Dakle, upoznajte se s novim pojmom. Zajednica suvlasnika. Što je to? Zamislite svoju zgradu kao jednu malu tvrtku. Ta tvrtka ima svoje ime, svoj OIB i u njoj su svi vlasnici stanova kao neki dioničari. To cijelu stvar, svo poslovanje, čini neusporedivo jednostavnijim. A što ta tvrtka točno može raditi? Evo ga, kao pravna osoba s OIB-om može sama potpisivati ugovore s majstorima, može se prijavljivati za EU fondove za obnovu, može dizati kredite, a može ako zatreba i tužiti ili biti tužena. Uglavnom, više nema onog kaosa gdje svaki od, recimo, 50 stanara mora nešto potpisivati. Sve ide preko jednog tijela, zajednice. U redu, zgrada je sad pravna osoba, ali za sve treba novac, jel tako? Idemo na financije. Zakon naravno donosi i puno jasnija pravila za ono što svi znamo kao pričuva. I tu imamo jednu ključnu brojku koju treba zapamtiti. 0,54%. To je novi minimalni godišnji iznos pričuve. Znači, može biti i više, ali ne može manje. Računa se po kvadratu stana na temelju službene cijene građenja, a cilj je jasan. Osigurati da svaka, ali baš svaka zgrada, ima barem neki osnovni budžet za održavanje. Sad, zakon uvodi i svojevrsnu kaznu za neaktivnost. Što se dogodi ako se suvlasnici ne mogu dogovoriti oko godišnjeg plana održavanja? Onda slijedi ovo. Pričuva automatski skače na 5-struki iznos od onog zadnje dogovorenog. To je zapravo jako snažan poticaj da se planiranje shvati ozbiljno i da se dogovor postigne. Zakon pokušava uvesti i više pravednosti u naplatu. Recimo, ako se u zgradi neki stanovi koriste za poslovne svrhe ili, što je danas jako često, za turistički najam, logično je da se ti prostori više i troše. Zato suvlasnici sada mogu ugovorom odlučiti da takvi prostori plaćaju i do dvostruko višu pričuvu. Dobro, riješili smo status zgrade i novac. Idemo na treću veliku i vjerojatno najčešću točku prijepora – radovi. Tko, što, kada i kako smije raditi u zgradi i na zgradi. Novi zakon tu donosi puno jasniji okvir. Ovdje je sve lijepo podijeljeno. Imamo 3 vrste radova. Za one hitne, puklo cijev, poplava, upravitelj može reagirati odmah, bez ičije suglasnosti. Za nužne popravke treba suglasnost više od 1/3 suvlasnika. A za velike investicijske zahvate, poput nove fasade ili krova, potrebna je suglasnost od čak preko 80% suvlasnika. Zakon je, moram reći, dosta strog kad je riječ o vanjskom izgledu zgrade. Tu su neke stvari sada izričito zabranjene. Nema više klima uređaja na uličnim pročeljima, nema šlicanja nosivih zidova u starim zgradama, to je iznimno važno zbog statike. I nema više zatvaranja balkona na svoju ruku. Sve se mora raditi jedinstveno za cijelu zgradu i s dozvolama. Cilj je jasan, očuvanje izgleda, ali prije svega sigurnost. Naravno. Nije sve idealno. Pojavile su se i kritike, i to sa dobrim argumentom. Kažu da ovakva stroga pravila stvaraju neravnopravnost. Zgrade koje imaju balkone mogu nekako sakriti vanjsku jedinicu klime, ali što je sa zgradama, pogotovo onim modernističkim, koje su ravne i nemaju balkone? Njihovi stanari ostaju bez legalnog rješenja. To je svakako nešto o čemu će se još raspravljati. Osim zidova, fasade i cijevi, zakon se bavi i onim možda i najvažnijim, pravilama zajedničkog života. Kako živjeti zajedno u miru? Evo kako sada izgleda procedura kad netko krši kućni red. Prvo, netko mora dokumentirati kršenje.
Zatim, većina suvlasnika se mora složiti da se kršenje zaista i dogodilo. Tek tada upravitelj šalje službenu opomenu. A ako se ista osoba ogluši na 3 opomene u 2 godine, onda zajednica može izreći i novčanu kaznu od 50 do 500 eura. Dakle, prelazimo s rekla-kazala na puno formalniji sustav. Jedna od vrućih tema zadnjih godina je, naravno, kratkoročni turistički najam. Novi zakon i tu postavlja puno strože uvjete. Za korištenje stana u turističke svrhe sada je potrebna suglasnost 2/3 većine svih suvlasnika u zgradi. Ali pazite sad, to nije sve. Čak i ako dobijete suglasnost te 2/3 većine, to nije dovoljno. Potrebna je i pisana suglasnost baš svakog, ali svakog neposrednog susjeda. Znači onih ispod, iznad i sa strane. To je zaista velika promjena. Dobro, prošli smo kroz hrpu informacija, pa ajmo sad sve to nekako sažeti. Što je ono ključno što treba ponijeti iz svega ovoga? Dakle, zapamtimo ovo. Prvo, zgrada je sada pravna osoba sa svojim pravima i obvezama. Drugo, pravila oko pričuve su stroža kako bi se osiguralo bolje održavanje. Treće, procedure za radove su jasnije, ali su i ograničenja za vanjske preinake veća. I četvrto, kućni red i pravila za najam su puno formalniji. U suštini, sve se svodi na više reda, više odgovornosti, ali i više alata za upravljanje zajedničkom imovinom. I jasno je da snalaženje u svim ovim novim pravilima može biti, komplicirano. Ako se pojave bilo kakva pitanja ili ako zgrada treba profesionalno vodstvo u skladu s novim zakonom, uvijek je najbolje potražiti pomoć stručnjaka. Na kraju sve se svodi na ovo pitanje. Ovaj zakon daje novi, moderni okvir, ali hoće li on zaživjeti u praksi, to ovisi isključivo o stanarima, o njihovoj volji i angažmanu da zajedno upravljaju svojim domom. Budućnost zgrade je doslovno u njihovim rukama.